Dobro došla, mala Raja. Ćao, kako ste? Dobar dan. Vanje. Vanje, došli, hajde. Hvala, Raja. Hajmo. Jeste tu je čekatija. Hajmo. Ajte vi sjetite gdje hoćete, ovdje, ovdje vidi, ovdje vidi i za osnovne škole Hamdija Krešedak, učiteljica Lejla i moj treći ja, moja Raja. Naš drugar Mak Adilović, evo ga tu je, Mak, on voli jako čikatev i voli da jedi čudesa od mjesta kod čikateve. I onda smo odlučili da malo posjetimo čikateve, ja sam pozvala, on je rekao da smo dobro došli, da govorili danas taj naš dolazak. Znači, bit će sve posvećeni i bit će i iće, svega njih treba dati, to je fina, prava Raja, eto to je. Mi želimo zahvaliti, ovako što vidite sa malim skromom. Hvala lijepo, hvala, ovo mi je puno znači. Naša škola, ovdje ti imamo čudesa, od mjesta vas čuveni Medo i Vuk. Bravo, hvala puno. Sad je nešto ne znam. Dakle su će vati. Ljubav!